I općina Sibinj upisala se među lokalne samouprave koje su uspješno realizirale dvogodišnji projekt zapošljavanja žena iz programa Zaželi. Na završnoj konferenciji projekta Zajedno za općinu čuli smo i rezultate. Evo, općina Sibinj je završila jedan od EU projekata koji je u 100% iznosu sufinanciran od strane Europske unije, odnosno Europskog socijalnog fonda. Kroz projekt smo zaposlili 16 dugotrajno nezaposlenih žena s područja općine Sibinj i one su brinule od 102 krajnja korisnika. U početku smo planirali 64 korisnika, no kako je vrijeme provedbe proticalo, dolazilo je do raznih fluktuacija, dolazilo je do sve većeg interesa naših mještana koji su imali stvarne potrebe i tako smo došli do brojke 102. Zaposlene žene uglavnom su radile kućanske poslove, brinući o starijima i nemoćnima, od njihove osobne do higijene njihovih životnih prostora, kontrole redovite terapije, kupovine potrebitih namirnica i sl. A evo što su nam o vlastitim iskustvima posla rekle Nevenka i Marija. Radili smo 23 mjeseca, od 1.6. do 30.4. Imali smo, u stvari to se izmjenjivalo, od 5 do 8 korisnika. Tu smo pomagali dostava namirnica, lijekovi, pratnja možda doktoru, čistoća u prostoru u kojem borave i tako. Oni su jako zadovoljni, zovu nas, traže nas da se projekt nastavi jer im je to neophodno. Ja sam jako zadovoljna, svaka kuna dobro dođe, bake su ljubazne, sretne kad im dođemo počistiti, pospremiti zim i dovesti drva, jako to ono, kao ne bi se trebalo, ali kad je osoba nemoćna i ne može si donet, onda osjećaš se zadovoljan kad možeš i na taj način pomoći. A takvih je, ističe općinski načelnik, i u selima na području općine Sibinj sve više kojima je potrebna pomoć. Općina Sibinj je zadovoljna sa ovim projektom koji je, inicirala Vlada Republike Hrvatske. Povukli smo 2 milijuna 300 tisuća kuna u ukupnom projektu koji je trajao gotovo 2 godine. Naravno smo zadovoljni kad smo zaposlili 16 dugotrajno nezaposlenih žena i pomogli preko 100 naših osoba treće životne dobi, što bi se reklo, u svakodnevnim njihovim kućanskim poslovima. I mislim da moramo dati svoj doprinos kao lokalna zajednica osobama koje žive same, koje su u treće životne dobi, da im olakšamo njihove dane kroz ovakve projekte. Od ostalih rezultata projekta istaknuta je nabavka 16 bicikala za zaposlene žene te osiguranje paketa kućanskih potrepština i namirnica svaki mjesec za svakog pojedinog korisnika. Istodobno 10 žena prošlo je i posebnu edukaciju za koju su im danas dodijeljena i uvjerenja o osposobljenosti. Kroz projekt smo osposobili 10 žena koje su bile zaposlene na projektu. Općina Sibinj je osposobljavanje provela u suradnji sa Pučkim otvorenim učilištem Libar iz Slavonskog Broda. Osposobljavanje je trajalo 6 mjeseci, sastojalo se od teoretskog i praktičnog dijela. Iz kojeg područja? Osposobile su se za zanimanje njegovateljice. Žene koje su radile, ali i korisnici njihovih usluga, sad s nestrpljenjem iščekuju hoće li projekt biti nastavljeni u općini Sibinj. Tako da sam stvarno zadovoljna i oni su zadovoljni, čujem se i sad s njima i stalno su zainteresirani. Koliko vam osobno znači ovaj posao? Pa dosta mi znači, jer ja sam i radila i treba mi staža da bi ostvarila neko pravo za mirovinu i onda tako da mi je to stvarno dobro došlo. A inače i ovako mi je dosta, dosta dobro. Ja bi jako voljela kad bi se to nastavilo, posao kako kod koje osobe nije nešto zahtjevno, teško. Higijena je bitna od osobe u kući, da je sve uredno, čisto, pospremito, da su oni zadovoljni, da se dobro osjećaju, da je toplo zimi i tako. Prijavili smo se za fazu 2. Planiramo zaposliti 26 žena koje bi brinule od 156 krajnjih korisnika i 13 bi išlo na edukaciju. Evo, nadamo se da će nastavak biti što prije. Odluku očekujemo ovo skorašnje vrijeme, tako da se nastavlja i to, gdje planiramo zaposliti još više žena, to je 26 žena, gdje bi isto bilo novi projekt, isto 2 milijuna 380 tisuća kuna bi bila njegova, visina projekta, gdje također planiramo i osposobiti naše djelatnice koje budu radile, da budu još sutra konkurentnije na tržištu.
Kažemo na kraju i da je vrijednost provedenog projekta u fazi 1 2.382.241 kunu. Razdoblje njegove provedbe je od 16. ožujka 2018. do 16. rujna 2020. godine, a partneri na projektu su Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Slavonski Brod i Centar za socijalnu skrb Slavonski Brod.